čemu svi aplaudiraju, a zbog, evo, u ovakvim situacijama broj godina određuje kada će početi navijati. Broj godina preminulog kada će početi navijati. Radi vremena, probao je Šantić. Kada će početi navijati. Broj godina preminulog kada će početi navijati. Najvatreniji navijači. Zahvaljujući tom pritisku i došao do vođstva u 25. minuti. Ubacio je Stevanović, pogriješio je Aleksića, to je iskoristio Sulejman Krpić, njegov 7. gol u ovoj sezoni. Dakle, domaći vode sa 1:0. Koleginica Šehić je spremna sa izjavama.